Sisol, Učka, 7. srpnja, Anno Domini 2020. Sisol je stjenoviti vrh strmih strana koji se uzdiže na južnome dijelu hrbta Učke, tamo gdje se hrbat sužava u oštar greben. Na istarsku se stranu, odavde to ne možemo vidjeti, zbog šume, ruši strmim stijenama prema Čepičkom polju, a s kvarnerske strane kao da odrezan, evo, tone u more. Vidik sa samoga vrha je dosta ograničen, ali se odavde zgreben Sisola, kada se dolazi ovamo, vidik pruža kako na istarsku stranu, na najveći dio Istre, tako i na kvarnersku. Tako da iz te strane isplati se pohoditi ovaj vrh. Sa samoga vrha pogled je ograničen isključivo na ovu riječku, odnosno kvarnersku stranu, eno grad Rijeka, vidi se kao na dlanu, pozadini gore opet. Vide se gorsko-kotarski vrhovi, eno dolje Bakar, Crikvenica, otok Krk, ovdje pred nama otok Cres, Luka Porozina, upravo tamo trajekt, dolje se izvrsno vidio sjeverni Velebit, vrhovi sjevernog Velebita. Možete se odavde malo bolje vidjeti sam Cres. Evo ga. Cres, dolje Krk, Obzova. I s pogledom na Velebit, odnosno Cres, Krk i Velebit istovremeno, završavamo ovaj naš kratak panoramski prikaz Sisola. Doviđenja, do sljedeće prilike.